Malo prije 11 sati čule su se prve sirene diplomatskih automobila. Predsjednici su počeli pristizati jedan po jedan, Vujanović, Josipović, Nikolić i Izetbegović. Došli su potpisati historijsku deklaraciju o nestalim osobama sa područja bivše Jugoslavije. Sastanak je bio poluzatvorenog tipa. Potpisivanje deklaracije se moglo zabilježiti kamerom, ali daljnje izjave nisu bile moguće. Ipak, predstavnici udruženja nestalih osoba su podijelili sa novinarima svoje utiske. Rješavanje pitanja nestalih osoba je jedan od uvjeta za normalizaciju odnosa među državama, za stvaranje ili vraćanje povjerenja među narodima, među ljudima. Ja vjerujem, znači obitelji vjeruju da je ova deklaracija pomak prema naprijed i da ima nade. Iako je ICMP, Međunarodna komisija za nestale, inicijator sastanka i potpisivanja deklaracije, ulogu supervizora su imali i ostali predstavnici međunarodnih institucija. Pa ja zaista želim reći da je ovo jedan historijski događaj. Imate 4 zemlje koje su bile podijeljene uslijed sukoba, koji su sada se ponovno okupile i koji potpisuju, čiji predstavnici potpisuju dakle ovu deklaraciju i time preuzimaju odgovornost da se radi na pitanjima nestalih osoba. I predsjednici su obećali da će biti odgovorni. Svjesni su da je nakon skoro 2 decenije došlo vrijeme razumijevanja. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine je rekao da dosadašnja šutnja o nestalim mora prestati. Od 40.000 nestalih u regiji, najveći broj se odnosi na građane Bosne i Hercegovine. Do danas je u Bosni i Hercegovini od 30.000 nestalih za kojima se traga pronađeno više od 24.000 posmrtnih ostataka i identifikovano više od 22.000 osoba, uključujući 6.476 žrtava genocida u Srebrenici. Nažalost, preko 8.000 osoba se još uvijek vode kao nestali. To je naša pravna i moralna obveza. Obveza da ostanemo aktivno uključeni u proces traganja i pronalaska nestalih osoba. Na koncu, strašna brojka od gotovo 12.000 osoba koje se još uvijek vode kao nestale na području bivše Jugoslavije nastalno opominje i obvezuje na puni angažman. Crnogorski predsjednik je današnji sastanak povezao za grad Mostar kao simbol razumijevanja i jednakosti. Mislim da je dobro da je i ovo okupljanje u Mostaru. U Mostaru koji svojom simbolikom mosta i povezivanja sada upućuje na potrebu da se država poveže sa svima, da bude nosilac svih aktivnosti i garant ukupnog napora da će se svako nestalo lice naći i da će mu se obezbijediti grobno mjesto nakon što se ono identifikuje. Nikolić kaže da je potpisivanje deklaracije najveća moralna kategorija nakon ratnih dešavanja na Balkanu 90-ih. Problem nestalih lica predstavlja veoma osjetljivo humanitarno pitanje i zahtjeva odgovoran, kontinuirani i sistematičan pristup i saradnju svih relevantnih subjekata, država, međunarodnih organizacija, civilnog društva i udruženja nestalih. Svaka žrtva, svaka porodica nestalog lica, bez obzira na nacionalnost, veru, jezik i druge osobenosti, zavređuje nepristrasan i odgovoran odnos svih relevantnih subjekata nadležnih za utvrđivanje sudbine nestalih. Nadamo se da će riječi iz potpisane deklaracije preći u djela. Još uvijek je veliki broj nestalih koji čekaju konačni smiraj.